nekoliko tjedana naših razgovora, pregovora, ove tri stranke su se usuglasile i odluka svih triju stranaka naših tijela jeste da ove tri stranke, Hrvatska stranka prava, Hrvatsko bilo i Hrvatska demokratska seljačka stranka za iduće predstojeće izbore izlazi zajedno i naša koalicija će se zvati Za domovinu. Hrvatska je danas iznimno podijeljena zemlja između dva bloka, centrističkog bloka Plenkovića i HDZ-a i lijevoga Milanovićevoga koji je u prvi plan gurao SDP. Pozivam sve birače da ne nasjedaju na priče kako je sada važno se opredijeliti za manje zlo. Za manje zlo jer zlo je zlo. Umjesto manjeg zla, odmah birajte dobro, birajte poštene i kvalitetne opcije koje svojim biračima mogu ponuditi kvalitetno rješenje. Kao što smo i ranije komunicirali, HSP u ovoj kampanji koncentriran na 5 točaka. HSP je stranka desnice i od toga ne bježimo, niti ćemo ikada to raditi. U našem programu nema nevjerodostojnih i nerealnih obećanja, već konkretan i jasan program koji će provoditi pošteni i nekompromitirani ljudi. Naglasak stavljamo na demografski problem, druga tema je obrazovni sustav koji će biti ujednačen jednak za svu djecu, a ne za djecu nacionalnih manjina da uče njima prilagođenu povijest. Treći, zdravstveni sustav mora biti dostupan, a ne da se banalnim dijagnostičkim pretragama čeka i po 2 godine. Četvrto, jačanje poduzetništva, pri čemu tražimo da se dobit koja će se reinvestirati bude izuzeta od oporezivanja. I konačno, tražimo smanjenje glomazne uprave, javne uprave, koja postaje ogroman teret normalnom gospodarskom razvoju.